danas hoću 123%, Vica! Ali treneru, boli me koljeno. Sada je kičma muči, ona sve znam iz prve ruke. Supersport stadion, gdje ti ništa neće promaknuti. Robi, dobar dan, hvala vam što ste u emisiji. Kad je ABA liga bila u formiranju, odnosno još nije postojala, jel? Tad sam spletom okolnosti, prateći Cibonu, došao jedan dan do kancelarije Bože Miličevića, jel? I kod njega je sjedio Danko Radić, pokojni predsjednik HNS-a tadašnji, HKS. I sad već se je šuškalo da bi se mogla pokrenuti nekakva regionalna liga i sjedimo i sad pitam ja, je li to istina da će se to ići? Kaže Danko Radić je. Kaže, ićemo, bit će sigurno unutra Cibona, Zadar i Split za početak. Jel? I sad pita Božo Miličevića, vi ste za? A kaže on, apsolutno. Pitam, zašto? Kaže, zato što mi u Hrvatskoj nemamo dovoljno adekvatne i atraktivne protivnike, liga nam je slaba i mi se nadamo da ćemo kroz ABA ligu, u kojoj bi igrali onda i Zvezda i Partizan i Bosna, koja je tada još kao bila nešto jaka, Olimpija, budućnost, da ćemo tu dobiti puno atraktivnije protivnike, odnosno nadali su se da će ta ABA liga na neki način donijeti hrvatskoj košarci ono što je donijela Jugoslavenska liga 80-ih. I ajmo reći da sam razumio da Cibona stoji iza takve ideje, da ona vjeruje kako će ABA liga pomoć. Nisam baš najbolje shvatio Danka Radića, jer on je kao predsjednik Košarkaškog saveza trebao misliti na sve klubove, jel? Ne samo na ove najbolje. Ali okej, ako je bila ideja da će nas ABA liga dići tamo gdje smo bili nekakvih 15 godina ranije, jel, prvaci Europe i Split, i Jugoplastika i Cibona, onda okej. Samo tad, ja sam bio još dosta mlad novinar, sam imao hrabrosti reći im, dečki, ja mislim da ABA liga može nešto pripomoć, može doći do toga da se pad košarke ne usporava tako vertikalno, da pad ne bude baš strmoglav, ali rekao, neće ABA liga riješiti probleme. Rekao, košarka je u puno dubljim problemima od toga što nam je liga lošija. Jel? I nažalost, mi smo kroz tu ABA ligu svake godine polako kao klubovi postajali sve slabiji i slabiji. Sad sa ovim što se dogodilo u ovim kvalifikacijskim utakmicama protiv Slovenije gdje gubimo 30 razlike ili doma od Finske, da smo stvarno dotaknuli profesionalno dno, ali da to još uvijek nije konačno dno. Bojim se da hrvatskoj košarci prijeti amatersko dno. Da je ovo jedan težak udarac, ali nije, ne bih rekao da je nokaut, jer nokaut je... Do 8 na broje. Da. Nokaut koji nije posljedica jednog udarca, nego to je posljedica stotina udaraca koje je košarka pretrpila unazad 20 ili u biti unazad 30 godina. Samo jedna digresija oko ABA lige, onda ćemo se posvetiti ovoj glavnoj temi koje smo dno dotakli i koje još možemo. Možda griješim, ali ja imam dojam da sada klubovi koje smo spominjali kao one i na početku, Cibona, kogod to danas bio, Split pa i Zadar zapravo žele igrati ABA ligu i danas. To je moj dojam. Slažem se, da. HKS traži način da ih prisili da oni to ne igraju. Razumijem stavove HKS-a koji želi osnažiti nacionalno prvenstvo. Ali onda osim ideje moraš imati neku infrastrukturu. Da, treba imati platformu za to i ono, ali razumijem s druge strane klubove
jer u toj ABA ligi ipak imaju osigurano 22 utakmice u sezoni, plaćene suce, plaćene neke troškove koji su klubovima vrlo bitni, jel? Ali kako god, ja ne mislim da je ABA liga kriva za propast hrvatske košarke, jel? Niti će nas izlazak iz ABA lige spasiti, niti će donijeti nešto bolje hrvatskoj košarci. Hrvatska košarka je tu gdje je iz jednog spleta okolnosti u kojem postoji nekoliko ozbiljnih krivaca, jel? Za mene je krivac broj 1 Hrvatska država. Odnosno, odnos Hrvatske države prema sportu. Košarka je iznimno popularan sport u svijetu u kojem jako puno zemalja ulaže ozbiljan novac u educiranje trenera, u infrastrukturu, u to da košarka postane važan sport u njihovoj zemlji. I zato nam se događa da nas Švedska i Finska sad već uredno pobjeđuju. Ne događa se, nego to je sad postala normalna stvar. Švedska i Finska su u proteklih 20 godina uložili jako puno novca u košarku. A ona i dalje nije drugi, treći ili četvrti sport po popularnosti u tim zemljama. Pa možda sad već je tamo negdje, recimo treći sport, ajmo reći, ili četvrti. U Švedskoj je, pretpostavljam, hokej, nogomet, rukomet, košarka. U Finskoj je možda hokej, nogomet, košarka ili hokej, košarka, nogomet, tu negdje. Ali, zašto kažem država? Zato što ne može se vrhunski sport održavati negdje gdje ne postoje uvjeti ni za ozbiljan amaterski sport. Dakle, nama su Cibona, Zadar, Split, a i svi drugi košarkaški klubovi u biti ruševine nekadašnjih profesionalnih klubova. U tim klubovima rade ljudi koji vjerojatno nemaju gdje drugdje raditi ili u dobroj mjeri nemaju gdje drugdje raditi. Neki od njih i jesu entuzijasti. U tim klubovima, posebno u školama tih klubova, rade treneri koji su plaćeni 3, 4, 5, eventualno 6.000 kuna, što je nedovoljno za život. Pitanje je su i redovito plaćeni. Naravno da takvi treneri ne mogu proizvoditi adekvatan kadar koji treba za profesionalnu košarku. Jer ne može me niko uvjeriti da nacija koja je 80-ih imala 100 igrača koji su mogli igrati ozbiljnu košarku, danas ne može imati 10 igrača. Znači, mi ih jednostavno više nismo u stanju stvarati, a ne stvaramo ih jer su klubovi propali, jer su treneri u njima needucirani, nisu plaćeni, nisu motivirani. Kogod nešto nauči ili zna, ko ima ambiciju, taj ide van. Jer u Hrvatskoj nema šta tražiti. A to nije stanje samo u hrvatskoj košarci, to je općenito stanje u svim našim loptačkim sportovima. Upravo sam vas to htio pitati. Jel onda to znači da je ova košarka ono super crveni alarm, nažalost baš ta košarka koja nam je donosila toliko radosti i u Jugoslaviji kao nešto što je prepoznatljivo hrvatski i na početku Hrvatske države sve tamo do polovice 90-ih, zapravo paradigma da se urušava cijeli hrvatski sport. Tako je, da. Ja mislim da je cijeli hrvatski sport već velikim dijelom urušen. Razlika između loptačkih sportova je samo u pitanju novca. Dakle, košarka se je prva urušila jer je ona uz nogomet ili nakon nogometa najpopularnija u svijetu. Najveća su ulaganja. Dakle, mi igramo ABA ligu u kojoj Zvezda i Partizan i Budućnost, pa dijelom i Olimpija, CD-Vita Olimpija, imaju proračune debelo veće nego kompletna hrvatska košarka zajedno. Kao sport. Dakle, kao oni kao klub imaju veći proračun nego cijeli hrvatski košarkaški sport. A Zvezda i Partizan opet imaju proračune koji su u odnosu na Euroligu bitno manji. Znači, oni imaju 3 puta ili 4 puta manje novca od vodećih klubova u Euroligi. A onda tek dolazimo do NBA-a. Dakle, rukomet
je isto u silaznoj putanji. Idemo pogledati koliko smo medalja osvajali od, 95. do 2015. Ajmo pogledati koliko smo osvojili od 2015. do danas. Vaterpolo nam je isto tako, bez obzira što smo sad bili u polufinalu, isto tako u padu. To samo statistika pokazuje. Sad, u vaterpolu nije tolika razlika između novca koji igrači primaju u Hrvatskoj i u Europi, iako je i tamo sad već velika razlika. U rukometu isto nije tako velika kao u košarci, ali u košarci je razlika enormna. I košarka zato nema šansi. Dakle, jedini sport koji se u Hrvatskoj nije urušio kad pričamo o reprezentaciji i kad pričamo o ligi, u biti je nogomet. Ali ne zato što smo mi nogometna zemlja ili zato što su naši nogometni djelatnici toliko sposobniji od ovih drugih. Ja tvrdim da uopće nisu sposobniji. Ispadaju sposobniji samo iz jednog razloga. Nogomet je toliko daleko otišao u svijetu da Hrvatski nogometni savez svake godine od UEFA, FIFA, ne znam koga, dobije po nekoliko milijuna eura. Pa svaki put kad se kvalificiramo na veliko natjecanje, dobije 10 milijuna eura. Pa ako na tom natjecanju napravimo nešto, dobije još novih bonuse, 4, 5, 6. Tako i klubovi. Klubovi, tako je. Znači, Dinamo je sad proizveo stopera koji se zove Franjić, jel tako? Franjić nije standardni igrač Dinama. Franjić nije ni reprezentativac Hrvatske. Franjić se je prodao za 7,5 milijuna eura u Njemačku. Košarka, rukomet i vaterpolo zajedno ne mogu u 5 godina, možda sam malo rekao, možda realnije reći, u 10 godina doći do 7,5 milijuna eura da prodaju sve najbolje što imaju. Dakle, nogomet je tu gdje je, zato što svake godine na ovaj ili onaj način u Hrvatsku uđe valjda 100 milijuna eura novca iz Europe. Kroz utakmice, klubova, reprezentacija, kroz transfere, kroz donacije u UEFA, FIFA ili ne znam koga. Dakle, više dobiju hrvatski suci godišnje, nogometni, za to da oni budu dobri ili kvalitetniji nego što dobije kompletno hrvatska košarka, rukomet i vaterpolo zajedno. Odbojku neću ni spominjati, jel? Odbojka nam je, bar muška, davno nestala sa scene. Dakle, ovo što se događa košarci je apsolutno sve ono što smo mogli očekivati gledajući što se događa unazad više od 20 godina, jel? Da ne kažem i skoro 30. Sad, nepošteno bi bilo opet reći košarkaši nisu ništa krivi. Naravno da su krivi. Sve ti je u glavi, saberi se i igraj! Ivica se mora sabrati ako želimo u drugo kolo. Opet mi svi analiziraju prije tekme. Ipak čini mi se da će nam Ivica donijeti pobjedu. Lepe. Super. Super sport analize. Sportski savjet iz prve ruke. Od 2016. kad ovaj trojac vodi Hrvatski košarkaški savez, bili su 2 ciklusa kvalifikacije za svjetsko prvenstvo. Mi smo jedina reprezentacija sa top 50 koja se nije kvalificirala ni na jedno, ni na drugo. Spominjali smo u ovoj vašoj odličnoj analizi puno puta nogomet da bi uspoređivali. Ja mislim da bi javnost, da nismo pobijedili Ruse na Poljudu, propitivali treba li otići Kustić nakon 2 mjeseca svog mandata. A zamislite da se bilo koji predsjednik nije u seriji plasirao na 2 svjetska prvenstva ili europsko i svjetsko u jednom ciklusu. Analizirali smo skoro cijelih 9 godina Šukerovog mandata, uvijek je bio onaj ali nakon što je Zlatna Kopačka, nema ga, ovo ono. Zašto se tako ne propituju ljudi u hrvatskoj košarci? Zato što je ona možda prestala biti važna. Niko ne pita zašto Stojko u Americi, čime se bavi Rađa ili tako dalje i tako.
Slažem se. Mislim, govorim konkretna imena, ali pričamo o konkretnim situacijama, Tako ne? je, da. Znači, konkretno, naravno da puno pričam s ljudima i košarka je sport uz koji smo svi mi odrasli. Dražen je moj najveći idol koji je postojao, ne moj, nego mojih prijatelja, moje generacije. Ne, to je jedini sportaš u modernoj hrvatskoj povijesti koji je idol generacija i onih koji nisu išli na sportska natjecanja. I tu je kraj. I ja uvijek kažem, odemo sad na neke srpske portale, na njima piše Divac, Kukoč, Danilović, Đorđević, Dražen. Znači, samo je Dražen imenom napisan. Svi drugi pišu prezimenom, Dražen je uvijek Dražen. Jel? Prema tome, razgovarati o tom da u Hrvatskoj ljudi ne vole košarku, to je apsurdno. Razgovarati o tom da su ljudi izgubili vjeru u košarku, to je realnost. I to potvrđuje i to što su Vranković i Rađa još uvijek tu gdje jesu. Jer da postoji pravi interes, oni bi davno bili smijenjeni na ovaj ili onaj način, jer bi jednostavno pritisak bio prevelik. Naš svijet se ubrzano mijenja. Auti voze bez vozača. A stigla je i budućnost sportskog klađenja. Instant isplata dobitka. To omogućuje nova Sportcard kartica. Uzmi je odmah. Je li hrvatska košarka zbog Cibone i zbog onog što smo vidjeli s reprezentacijom na dnu? Hrvatska košarka je blizu dna, to je apsolutno. Ima jako puno razloga, sigurno su i Cibona i reprezentacija bitni faktori koji su na to utjecali. Znači, propast hrvatske košarke proteže se na 20 godina i svaki puta kada se ponadamo s nekim novim ljudima, s nekim novim izbornicima da će se nešto promijeniti, nažalost ništa ne ide na bolje, dapače ide, iako nismo to očekivali, i na gore. Ne postoji, hvala Bogu, u hrvatskoj tradiciji i sportskoj kulturi da se od poraza rade pobjede, ali ponadali smo se dosta toga i nakon onog Rija gdje nam je zapravo falila jedna lopta, 2017. smjena Ace Petrovića, sukob karaktera, koncepcija ili izlazak iz boca, taština od prije puno godina. Pa mi smo tada, nakon odlaska Danka Radića, nakon što je bivši ministar Šuker odstupio s mjesta predsjednika Saveza, mislili, ok, sada ide košarka u ruke košarkašima, onima iz one generacije 92. I vjerojatno je javnost mislila da oni ne mogu pogriješiti, da ne mogu biti zli i da samo možemo ići ka boljem. Ja ne kažem da su oni zli, ali je problem u znanju, odnosno neznanju. Ono što se očekivalo, a očekivalo se velike promjene u hrvatskoj košarci njihovim dolaskom, pokazalo se da su pretpostavke bile netočne. Zapravo te pretpostavke su se mogle predvidjeti onog trenutka kada novi čelnici HKS-a za novog izbornika postavljaju Ivicu Skelina. Ja naravno ne želim obezvrijediti ničije znanje, ničiji rad, ali mislim da je većini ljudi bilo jasno da Ivica Skelin nema kapacitet za voditi reprezentaciju i da se tada počelo sumnjati, čekajte, da li imamo nekakav dalmatinski lobby koji je odlučio na svoj način voditi savez, pa time i reprezentaciju. Znači već tu se pojavljuju ne crv sumnje, nego debele sumnje da ovo ide u krivom smjeru. Sve ono što je nakon toga uslijedilo, zapravo je sve to i potvrdilo i onda smo zbog toga, danas smo tu gdje jesmo. Bez obzira što piše na čijoj vizitki u trokutu Joke, Stojko, Vranković, Dino Rađa je spiritus movens ovog saveza, tu prijepora nema. Ovaj razgovor vodimo dvije, ne jednu prospavanu noć nakon poraza od Finske. Nema niti iza zavjesa, niti na površini, niti naznaka da bilo tko od njih pomišlja na bilo kakav poteza, kamoli onaj higijensko pristojan da neko od njih ponudi ostavku. Da, od što smo mogli vidjeti u medijima i onih kratkih izjava Rađe i Vrankovića, oni su na kritike odgovorili kontrakritikama, a to je da oni koji njih kritiziraju zapravo pojma nemaju šta pričaju. Znači, potpuno je apsurdno
u povijesti sporta znamo ohoho primjera gdje su ljudi sa brojnim uspjesima nakon jednog neuspjeha davali ostavke, a ovdje bez uspjeha, nakon niza neuspjeha još uvijek ne žele dati ostavku, što je potpuno apsurdno. Dolazimo do tog hrvatskog paradoksa da su ljudi kad se dohvate vlasti opijeni njome, opijeni moći koju im ta pozicija daje i ne pada im na pamet odstupiti sa svojih pozicija. Ja doista ne znam kojih nakon ovog svega što se dogodilo, tko ih može natjerati na taj potez ako već sami ne žele to napraviti. Pokazuje li to, osim njihove neodgovornosti, zapravo da je košarka, ono kako ste vi rekli, blizu dna, ili naprosto više nije važna, pa ni nema artikulacije te kritične mase javnosti da ih se na to pod navodnim znacima primora? Da, jer nakon godina i godina neuspjeha, nakon godina i godina nadanja, košarka je pala, nažalost, u drugi plan, ne samo zbog neuspjeha reprezentacija, rekao bih bez očekivanih uspjeha reprezentacija. Nakon niza neuspjeha klubova koji ne samo da nisu doživjeli sportske, rezultatske uspjehe, oni zapravo polako nestaju sa scene. Vidimo primjer Cibone ili Cedevite koja se odselila u Ljubljanu ili Splita i Zadra koje je samo pitanje vremena kad će otići u stečaj. Znači, i takva košarka postaje, nažalost, užasno nebitna u Hrvatskoj, a kada ste nebitni kao sport, onda ne možete stvoriti bazu mladih igrača. Djeca nisu zainteresirani za taj sport. Mi smo premala zemlja da bi mogli pronalaziti talente nekim čudom i dovoditi ih do neke visoke razine. Bez široke baze nema košarke, više nema široke baze, više nema djece, više nema kvalitetnih trenera, nema uspjeha i nažalost događa nam se to da je košarka od onih vremena postala drugorazredan sport u Hrvatskoj. I onda nam ne preostaje ništa drugo, barem nama dvojici, jer mi stvari mijenjati ne možemo, nego posegnuti za super bili sagom lijepih uspomena. Pa vas sad pitam prije svega kao dobro plasiranog, što bi rekao Čiro Blažević, i filmskog kritičara, i znalca, i poznavatelja stvari, postoji li košarkaška priča hrvatska zanimljiva za Ameriku prije svega kao filmski svijet i da li je to priča o nekakvom uspjehu, a porazu protiv njih kolektivnom iz Barcelone ili neki individualna priča o Kreši Ćosiću ili Draženu Petroviću? Apsolutno, to je priča o Draženu Petroviću i vjerojatno da je Dražen Petrović Amerikanac, to bi već bilo ekranizirano ne samo u jednoj, već u više verzije, a možda i u TV seriji. Znači, priča Dražena Petrovića sadrži elemente dobrog hollywoodskog filma. Dakle, to je priča koja počinje time što jedan košarkaš dolazi iz Europe u NBA u vrijeme kada Evropljani nisu ni na kakvoj cijeni, bez obzira što je on u tom trenutku najbolji europski košarkaš. On tada prolazi neku vrst golgote, ne može se izboriti u momčadi za pravu poziciju i kada odlazi iz Portlanda, kada se misli da neće nikada uspjeti, odlazi u New Jersey i postaje jedan od najboljih šutera, takav košarkaš koji bi danas uz ova pravila vjerojatno imao prosjek 30 koševa po utakmici. Takav doživljava niz vrhunaca i onda kada zapravo treba se i konačno potvrditi sa potencijalnom NBA All-Star momčadi, on šta radi, on u tom, nažalost, on tada pogiba, što naravno daje u svakom hollywoodskom filmu poseban patos, izaziva suze kod publike i dok bi s jedne strane neko mogao reći, Bože, pa ovo je izmišljeno, ovo nije istina, na sreću ili na kraju, nažalost, to je istinita priča koja zapravo vapi za dobrim hollywoodskim filmom. Danas hoću 123%, Vica! Ali treneru, boli me koljeno. Supersport stadion, gdje ti ništa neće promaknuti. Drago mi je da se evo u ovom trenutku u klub prvaka upisuje i Tomislav Grahovac, predsjednik Hrvatskog rukometnog saveza. Gospodine predsjedniče, vjerovatno je najdraža i najbolja moguća pozicija kada predsjednik nekog saveza gostuje povodom velikih uspjeha. Evo, vi ste u toj privilegiranoj situaciji u ovom trenutku. Dakle, povod ovog našeg razgovora je sjajan uspjeh
hrvatskog rukometa, ovoga puta s dodatkom na pijesku. Pa hvala lijepo na ovom razgovoru. U svakom slučaju je lijep osjećaj kad su dobri rezultati, a doista ovo ljeto je započelo jako lijepo. Dakle, prvo juniori, a nakon toga i seniori u rukometu na pijesku su osvojili zlatne medalje na prvenstvima i to je nešto što je baš jedan prekrasan početak otvaranja sezone. Mi inače svako ljeto imamo između 10 i 12 selekcija na raznim europskim ili svjetskim prvenstvima. Dakle, od rukometa u dvorani do rukometa na pijesku, od mlađih kadetkinja, kadeta, juniora, juniorki. Tako da je ovo otvaranje sezone za nas jako puno značilo. Tim prije što u svijetu i u svjetskom rukometu, rukomet na pijesku počinje sve više i više imati težinu i značaj i postaje sve popularniji i mislim da to samim time i pokazuje da smo i dalje u samom svjetskom vrhu kao Hrvatski rukometni savez. Uvijek su seniorski uspjesi nekakva kruna rada, međutim posebno vesele oni mlađih kategorija jer pokazuju da se u kontinuitetu dobro radi. Slažem se s vama i inače je kod nas uvijek na prvom mjestu naravno selekcija, no međutim podjednaki ili gotovo isti značaj pridajemo mlađim dobnim skupinama iz ovog razloga što ste vi rekli. Naime, uvijek mora postojati kontinuitet i uvijek se mora održavati baza, a svjesni smo činjenice da u zadnje vrijeme, obzirom na razne razloge od demografskih, gospodarskih i inih, sve teže doći do toga da se djeca uopće bave sportom, da se nekog i nagovori da se počne baviti sportom i u toj jednoj silnoj besparici i problemima sa demografijom i iseljavanjem mladih ljudi i smanjivanjem broja stanovnika u Hrvatskoj, ali i sve manjoj bazi, pošto klubovi jednostavno nemaju financijskih sredstava za opstati. Možemo biti izuzetno sretni da na ovaj način ipak održavamo i borimo se sa svim nedaćama i održavamo kontinuitet u stvaranju mladih igračica i igrača i u ostvarivanju velikih rezultata u mlađim dobnim skupinama, kako na europskoj, tako i na svjetskoj razini. Spomenuli smo u ovom razgovoru, iako ne traje predugo, kada je u pitanju organizacija i sustav Hrvatskog rukometnog saveza, nekoliko puta riječ kontinuitet. Jedan od kontinuiteta je, evo baš će se poklopiti za obilježavanje 25-godišnjice od onog Europskog prvenstva u Zagrebu u siječnju 2000. Za 25 godina 6. ili 7. veliko natjecanje, gledajući samo seniorsku konkurenciju, Hrvatska domaćin svjetskog rukometnog prvenstva za muškarce koji ima svoju specifičnost i u tom kontekstu još jedan zapravo veliki kompliment Hrvatskoj i hrvatskom rukometu. Specifičnost ovog prvenstva 2025. godine je da je to prvi puta da će biti svjetsko prvenstvo, dakle, organizirano gdje su 3 države su organizatori prvenstva, 2 države iz Skandinavije i Hrvatska kao treća država. Dakle, ali sad kreće glavna stvar. Neko bi možda pomislio Hrvatska je tu, pride nešto malo, igraće se jedna grupa, kad ono... Mi imamo više od polovine utakmica cijelog prvenstva u Hrvatskoj, tako da mi praktički smo, ajmo reći, glavni nositelji cijelog tog turnira. Sve utakmice hrvatske reprezentacije se igraju u Hrvatskoj, od prvog kruga pa drugog kruga do ovih do finalne utakmice, dakle i četvrtfinale i polufinale. Hrvatska će igrati u Hrvatskoj, jedino je finale u Oslu, a cijeli President Cup se igra opet u Hrvatskoj. Naša intencija je da se igra u 5 gradova. To prvenstvo 2025. je jedan pokazatelj da smo mi prepoznati u svjetskom rukometu kao ime koje je godinama u vrhu svjetskog rukometa i da uz reprezentacije Danske, Španjolske, Francuske, Hrvatska predstavlja svjetski vrh.
opet se vraćamo na riječ u kontinuitetu. Dakle, mi od kad smo se pojavili 93. ili 4. kad je bilo prvo prvenstvo, kad smo osvojili prvu medalju, do današnjeg dana smo osvojili niz medalja i bili smo sudionici svih tih natjecanja. Prema tome, Hrvatska je upravo zahvaljujući dobrom radu sa mlađim dobnim skupinama uspjela uvijek smjernu generaciju napraviti, uvijek smo bili tu negdje prisutni. Mnoge velike reprezentacije, danske, francuske, su imale puno veće padove. Znalo se dogoditi da na jednom prvenstvu ih nema nego ispadnu u prvom krugu, a onda tek nakon jednog ili dva natjecanja osvoje medalju. Hrvatska je uvijek bila unutar tih nekakvih 5, 6, 8, a možda se dogodilo, evo Egipat je bio malo lošiji rezultat, no međutim to su sve rezultati koji imaju neke svoje razloge i dokaz jednog kvalitetnog i dugogodišnjeg rada u hrvatskom rukometu. Jedno pitanje za kraj. Spomenuli smo taj ugled, reputaciju, kako je Hrvatska evo dobila prva da bude u prvenstvu koje organizira 3 države. Ona ima pol prvenstva u isto vrijeme dok se prvenstvo igraju u 2 bogate i rukometno važne zemlje. Ali ne mogu vas ne pitati ne koliko su tu vaše zasluge osobne, nego vi niste došli na čelo saveza, tako se barem činilo nekima, u jednom zgodnom trenutku. Došli ste nakon što se vaš prethodnik nije baš spretno ponašao baš u međunarodnim rukometnim forumima. Pa, dakle, ovako, što se tiče sadašnjeg stanja u nekakvim europskim ili svjetskim rukometnim institucijama, mogu reći da je stanje zadovoljavajuće i da imamo dobru relaciju sa Europskom i Svjetskom rukometnom federacijom. Bilo je određenih problema u vrijeme koje ste vi sad malo spomenuli, ne bi sad previše o tome govorio. Činjenica je da nismo imali baš najbolje relacije, da je bilo tu određenih problema i na nekakvu našu sreću i zadovoljstvo, uz silan trud i zalaganje svih nas koji smo bili aktivni u svemu tome, uspjeli smo doći u situaciju da ponovno imamo jako dobre odnose i sa Svjetskom i sa Europskom federacijom i da smo zapravo zahvaljujući svim tim nekakvim našim i ponašanjem, ali i trudom se uspjeli vratiti na poziciju koju Hrvatska zapravo zaslužuje i da iz svakog kongresa i svakog nekakvog novog saziva rukovodećih tijela sve veći broj ljudi iz hrvatskog rukometa počinje zauzimati određene pozicije u Europskoj i Svjetskoj federaciji. Gospodine Grahovac, hvala vam na razgovoru i želim vam kad sljedeći put budemo razgovarali da povod bude sličan, a da vam postavljam teža pitanja. Hvala lijepo i vama na ovom razgovoru i na lijepim željama. Sve ti je u glavi, soberi se i igraj! Ivica se mora sabrati ako želimo u drugo kolo. Opet mi svi analiziraju prije tekme. Ipak čini mi se da će nam Ivica donijeti pobjedu. Lepe. Super. Supersport analize. Sportski savjet iz prve ruke. Dobar vam dan i dobrodošli u posljednje klasično izdanje Kluba prvaka u njegovoj prvoj sezoni. Sretan rođendan Viktoriji Radži, danas je 7. srpnja, koliko god to deplasirano bilo u trenutku dok se hrvatski košarkaši pripremaju za utakmice protiv Cipra koje im slijede, ali mi u Klubu prvaka danas razgovaramo o nečem puno ljepšem. Razgovaramo o još jednom hrvatskom športskom zlatu, onom svjetskom rukometa na pijesku. Pitam odmah kapetana,
Gdje je ta zlatna medalja? Je li izgubljena u nekom slavlju ili je možda poklonjena nekoj dragoj osobi da ovi neki magazini imaju naslovnu stranu? Nije ni drugo, zlatna medalja je na sigurnome kod kuće. Da. Ali nije prva. Nije. Ovo je meni 3. zlatna svjetska medalja. A hrvatskom rukometu na pijesku? 7. zlatna, a ukupno 31. Sve to govori da ili mediji podcjenjuju rukomet na pijesku i njegove uspjehe, ili da te medalje ne vrijede previše, ili da je to stvar rutine i da se to podrazumijeva. Gdje je istina? Pa ne bih rekao da je stvar rutine, nikako. Jer svako natjecanje je novi izazov i svako natjecanje se moramo dobro potruditi da bi otišli do kraja, da bi osvojili zlatnu medalju. Iako ste, neskromno ću reći, naučili na ekskluzive u klubu prvaka, nemamo ekskluzivu oko Seha lige, pričamo o zlatu i o organizaciji i perspektivi hrvatskog rukometa na pijesku, dobro poznato rukometno lice, ovaj puta u ulozi direktora reprezentacija Hrvatske na pjeskaških, hajmo to tako reći. Od kada, od kuda, zašto i kako i u toj funkciji? Da, od 2002. Zadnji kapetan, odnosno tad sam bio prvi kapetan, ajmo tako reći. To je bila zadnja moja u dresu. I onda je krenuo su neke druge vode. Bila je faza trenerska. To je 2007. Ili 2008. ako se ne varam, prvo zlato. Tako je, kao trener. Pa je prvo zlato kao prvenstvo Europe, pa i tako to je krenulo, 10-ak medalja. A onda me je odnijela opet voda u drugom smjeru. Sada sam u sferi da sam u pozadini. Niz godina od te 2002. pa sad je već 22. Pa ja to nekako pokušavam gurati, to je jedan moj veliki hobi. Ja to smatram hobijem jer nije mi profesionalna dužnost. Zadnjih 10 godina mi je profesionalna dužnost da sam direktor Seha lige. Je li rukomet na pijesku u Hrvatskoj dodana vrijednost i neka nova ili konstantna perspektiva, ili je to neko mezimče koje se evo malo pogladi pa im se da nešto para, jer je rukomet, hvala Bogu, ja ću se usuditi reći sa svojim iskustvom da su u kontinuitetu gledajući skijaški i rukometni savez dva najbolje ustrojena saveza u ovom stoljeću. Da, ja tu ono što ne znam što vi kažete ili što mislite, mislim da je perspektive ima. Ne znam, pitam, zanima i mene i gledatelje. Perspektive ima. 24. rukomet na pijesku ide kao pokazni sport na olimpijadu u Parizu. 23. su europske olimpijske igre, rukomet na pijesku je već tamo. S obzirom na taj pokazatelj 23. da je europske igre pa su već tu, a 24. ide pokazni, onda ja očekujem da 28. bude konstanta. Ja uvijek kažem da je rukomet je broj 1, a rukomet na pijesku odmah dolazi, jer po mojem nekom kriteriju bolje da mladi ljudi u tom periodu koji objektivno se dešava, ljetna varijanta kad se nešto završava, bolje da su na terenu, pa i na rukometnom terenu na pijesku, nego da su doma leže. Ako sam bio nekonzistentan u ekskluzivama koje obično donosim, pa sam rekao da nemam onu oko Seha lige, ali rezervirajte zadnji vikend u kolovozu. Znači, prvi vikend u 9. Tako, da. To bi bila točna. Navukao sam vas. U nečem ću biti konzistentan, pa ću biti indiskretan, što je jedna od mojih prepoznatljivih karakteristika. Razgovarao sam danas sa predsjednikom Hrvatskog olimpijskog odbora Zlatkom Matešom i upravo mi je to rekao Max da dakle, Europske olimpijske igre, svi sportovi koji su tamo su kvalifikacijski dijelom ili u potpunosti za Pariz i da nismo bili sigurni da rukomet na pijesku ima olimpijsku perspektivu, ne bi imao taj status na Europskim igrama. Ali zašto sada ovaj uvod? Zbog toga koje su sljedeće olimpijske igre nakon Pariza. Rukomet na pijesku ima izazov i privilegiju
da rukomet kao takav dovede u Ameriku? Objektivno da. Objektivno da. To je i glavni izazov. To je stvarno jedan challenge koji ako ćemo ga uspjeti ostvariti, moramo biti zadovoljni, jako zadovoljni i ponosni. Biće puno godina, puno truda i svega ostaloga. Ono što mislim da je Ivan rekao da ima medalja. Ja mislim da je skromnost najbitnija stvar i da ne treba se tu razmetati, treba puno raditi. Sport je takav da i kad puno radiš mora ti nešto Bog pomoći, morate malo sreća i onda dolaze te neke medalje. Kad nešto se čovjek stvarno trudi, a mislim da se svi ovi dečki trude, da nije lagano na tom pjesku i po vrućinama igrat, onda naravno da i kad imamo talenta, a mi kao nacija imamo talenta za rukomet, onda i dolaze te medalje. I ja velim, ne znam, ja sam tu, pokušavam iza leđa pogurat, pa ako treba ovo ili ono, ali ako ta olimpijada se onda desi te 28. Znači desit će se Europska 23. to je sigurno. Ako se te 28. kao jedan kompletni sport da će biti. Ne znam, da li će Ivan još uvijek uspjeti. Baš sam se, ukro mi čovjek posao, htio sam reći, ima tog iskustva. Hollywood, Amerika, LA, rukomet prvi put tamo, rukomet na pijesku vodi pravi veliki rukomet u Ameriku. Ima li zdravlja, motiva, godina Ivanu na olimpijskim igrama 2028? Motiva ima, zdravlja nadam se da će biti, a godina bojim se da će biti previše. Nekako... Dobro, pa zbog zasluga i ovog što ćete se napraviti do tad, vodit će vas. A jedino ako me ne vode na neko nagradno putovanje, da. Pa nije loše nagradno putovanje. Nije loše uopće. Idemo malo objasniti za ljudi koji ne znaju jedna od specifičnosti. Rukomet pa se igra na setove. Kako je? Čim su ograničeni ti setovi? Vremenom, brojem poena, kako? Dajte malo. Znači, igra se utakmica na 2 dobivena seta, znači može ih maksimalno biti 3. S time da se prve 2 seta igraju po 10 minuta, znači 2 put po 10 minuta. Ako jedna ekipa pobjedi u oba seta, rezultat je 2-0 i znači ta ekipa je pobjedila. Ako jedna ekipa pobjedi prvi set, drugi set, ide treći set, takozvano raspucavanje ili po hrvatski shootout. Raspucavanje po hrvatski shootout. Tako je. Šalim se malo. To su ove posljedice slavlja. Da, i na kojem zapravo pucaju igrači u serijama 5-5, kao ne znam, 11-terici u nogometu. Šta je sa, ajmo to zdravo seljački reći, udaranjem lopte u pod, odnosno pijesak? Ili se ona smije, ili se to izbjegava, ili se pretpostavlja da se ne može kontrolirati? Po pravilima je dopušteno. Izbjegava se jer pijesak je takva podloga da je teško procijeniti gdje će se lopta odbiti nakon udarca u pod, ali ima nekih igrača koji to uspješno rade i u principu, ali mi to izbjegavamo u reprezentaciji. Nije bilo lako, pretpostavljam, i to je bio izazov pretočiti neke pretpostavke teoretske u praksu, da to bude sport koji donosi atraktivnost, a da u pomanjkanju tog gladijatorstva ne postane previše baletan, da tako kažem, jer nema kontakta i tako dalje. Kako se napravila ta sublimacija? Pa dobro, I koliko su se možda često mijenjala pravila ili tražili? Ne, da ja znam, uvijek postoji neki fine tuning, bi ja rekao, uvijek postoji, to je, mislim, samo bedakci ne mijenjaju mišljenja i neka pravila ako misle da može to donijeti neku perspektivu. To je moje mišljenje. Samim tim je bilo je tu nekih fine tuninga u samim pravilima. Ali ključ je to da zapravo da bi rukomet na pijesku dobio, tu nema gladijatorstva, nema fizike da je tijelo na tijelo, ali je sve ono što pronašao je neko, mislim, ja kažem pametan. Poanta je sve, omjer je toga da zapravo, ajmo vidjeti u bloku kako možemo blokirati tu loptu kad neko izvede, ne znam, da li pirueta, da li je cepelin. Kako ćemo blokirati tu loptu? I tu je atraktivnost, jer to
kad to funkcionira, kad 2 su, 3 su u toj nekoj obrani. Teren je 27x12. Znači nije teren kao što je u rukometu 40x20. Ivane, ukratko, kako smo osvojili zlato, koga smo sve pobijedili. Čuli smo sad od direktora reprezentacije ko sve igra rukomet na pijesku. Evo, za početak, od 9 utakmica na svjetskom prvenstvu pobijedili smo sve utakmice. To je jedan uspjeh koji ne događa se na svakom prvenstvu. Direktor Ostojić je zaboravio napomenuti još i od velesila i Norvešku i Dansku. Obje te ekipe smo pobijedili, Norvešku u četvrtfinalu. Godine koji puta čine svoje. Tako je, Norvešku u četvrtfinalu, Dansku u finalu. U Hrvatskoj imamo seriju turnira Kroe EBT koji su u isto vrijeme i turniri koji se boduju za prvenstvo Hrvatske i koji se boduju na europskoj razini. I od tih znači nekoliko turnira, 3 ili 4 godišnje koliko ih bude, skupljaju se bodovi. Ekipa koja ima najviše bodova je prvak Hrvatske. Koji su klubovi u Hrvatskoj za koje bi trebalo početi navijati, čije najbolji igrače ili igrači se prati, dakle ko su u Hrvatskoj naći? Pa najveći klub je BHC Zagreb, moj klub. Mi smo višestruki prvaci Hrvatske. Uglavnom se igra u Zagrebu. Tu su još i BHC Dubrava, BHC Sesvete. Od dalmatinskih ekipa tu su White Boys, odnosno popularni bijeli momci. To je što se tiče muške konkurencije. U ženskoj konkurenciji imamo Kontesu Neru, Dubravu, Sesvete, isto tako moj klub. Što znači BHC? Beach Handball Club. Tako Ili na hrvatskom KRP, klub rukometa na pijesku. Ovako na prvu, nemojte puno razmišljati. Je li Zlatko Žagmeštar najbolji hrvatski sportaš svih vremena sa najmanje osvojenih medalja na velikim natjecanjima? Dobro je pitanje, ali ne znam odgovor. Ali sigurno, ali da. Statistiku kad je on igrao nije se vodila, pa onda sve skupa, ali činjenica, koliko ja znam, pa složio bi se ja sa vama, da to je ovako jedna dobra teza, ali moram priznati da ne bi bio toliko hrabar da vam potvrdim ni da i ne, ali kao teza, ok. Ako je to za kraj, ali sad je nedavno Jura se vratio, Jura Jurić, pa onda Jura, se vratio sa Global Toura. Znači, International Handball Federation je, ili ti Međunarodna rukometna federacija, je pokrenuo Global Tour na uzoru na Super Glob u rukometu dvoranskom. Kad su oni to krenuli, sad je prvi završio u Poljskoj, koju su medalju ste uzeli? Zlatno. Da, nažalost ili na sreću, gdje ćeš sve to stavljati, gdje će to ti pehari, ali ima svoje mjesto i neka. Da pojasnimo, mnogi za ovo prvo čuju. Zlato su osvojili kao neka specifična ekipa formirana za taj format, kao reprezentacija ili kao klub? Ne, kao reprezentacija. Reprezentacija, opet je reprezentacija. Znači, to je Global Tour, je reprezentacija radi, znači IHF radi Global Tour po uzoru na Super Glob, gdje sad je prvo, pa sljedeće će biti recimo u Španjolskoj, računaju godišnje 4 turnira po cijelom svijetu. Pri tome ove godine je varijanta, tako je zamisao da to ide i sa novčanim nagradama. Sve je to, znači koncept postoji, idemo ga razviti. Ja, s obzirom dolazim ispred isto i Hrvatskog rukometnog saveza, Hrvatski rukometni savez je tu, stoji od prvog dana iza cijelog ovog projekta i mi guramo to, vjerujemo to. Samo mislim da je korist medalje, razvoj te djece i svega ostaloga, da moramo biti ponosni. Ono što ja kažem, puno truda, rada, odricanja, ali na kraju je puno srce jer kad sve to dolazi nekako kao rezultat, kao jedan odličan rezultat, a mislim složit ćete se sa mnom da ima, to su stvarno rezultati, onda moramo biti sretni, zadovoljni i novi podstrek ima za dalje. Ja se nadam da ćemo se viđati dalje. Za kraj 2 konkretna pitanja, vrlo kratko molim. Prvo, Global Tour ima li kakve šanse i razmišljanje da Hrvatska bude domaćin jednog od tog turnira? I druga, za kraj, sam kraj, Amerika 2028. Prepatetično bi možda bilo da u finalu pobjedimo Amerikance, preklasično Španjolce, prehladno Norvežane, kog ćemo onda pobijediti u LA u finalu 28? Prvo pitanje, da,
Sad ovih prvih su I da određeni. li u Zagrebu gdje je koncentrirana kvaliteta ili na nekakvom turističko atraktivnijem? I jedno i drugo ima svoje i zašto, odnosno i za i protiv na svaki način. Zagreb je velika metropola, ima razloga to, ima opet i da je obala, jer mora opet ima neke, to trebamo imati da bi, znači jedno i drugo. Da je to nešto sa biznis model, sportski model, da mislim da ima svoje zašto i zato, ja smatram da ima. A koga ćemo pobijediti? Pa evo mi idemo za nekoliko dana, idemo isto u Ameriku, idemo na World Games. World Games su igre koje se zapravo biraju sportovi koji trebaju, koji idu na olimpijadu. I još uvijek mi sad moramo završiti, da bi otišli na olimpijadu, moramo 3. puta biti na tim World Games. Mi sad idemo u sljedeći petak, petak smo na putu za Birmingham u Alabami, u United States. I ja se nadam da ćemo i tamo već testirati koga ćemo pobijediti u tom finalu 28. Ali iskreno, mi se nikad nismo bojali nikoga, pa samim tim sreća prati hrabre. Ja se toplo nadam ja volim Dance uvijek pobjeđivati. To mi je nekakav gušt. Danci su mi onako nekako, sad smo imali finale, to mi je nekako gušt, pa nek budu Danci, što ne bi bili Danci. A može se desiti lako i Francuzi koliko su ulagali u sve to. Da, Bože moj, moramo to štovati. Ja onda želim na samom kraju ovog razgovora da zlato rukometaša na pijesku u LA-u bude zaključak jednog sjajnog hrvatskog rukometnog ciklusa koji će početi 2025. i naslovom prvaka Europe Zagreba PPD-a. Hvala vam lijepa što ste gledali Klub prvaka. Naš svijet se ubrzano mijenja. Auti voze bez vozača. A stigla je i budućnost sportskog klađenja. Instant isplata dobitka. To omogućuje nova Sportcard kartica. Uzmi je odmah.